zlatne godine večeras za vas, za naš i vaš grad. Moj grad. Moslavino, krasno ti je ime, livade ti mirišu od cvijeta, šume, divljač i potoci bajni poznati su širom ovog svijeta. Gradovi su tvoje ljepotice, gradili ljudi od davnine. Bilogora gaji žive priče, prenose se gordo iz starine. Bjelovar se na ravnici diže, od djetinjstva u njemu sam bio, u domu sam đačkom odrastao, o staračkom nisam pomislio. Ulice su gradske dotjerane, niknule su mnoge kuće nove, nema sumnje da ćeš dalje rasti, ostvariti valja naše snove. Sredinom sam prošloga stoljeća pohađao gimnaziju pravu. Profesori bojevu su grad, svojim znanjem pronosili slavu. Uspomene danas moje žive, mnogih bića danas nema više. Zbog toga sam jako teško tužan, sjajna djela nama ostaješ. Zar to može biti arogantan da Bjelovar svetinja mu nije? Reći će mu njemu otvoreno, udalji se odavle što prije. Povijest nije bila laka, to svjedoče pokoljenja mnoga, rastao je kroz stoljeća prošla, u temelju bila mu je sloga. U minuloj četvrti stoljeća, kad je bilo biti ili ne biti, izginuše mnogi Bjelovarci, vječno ćemo za njima žaliti. Lijepi grade, rasteš Danovice, tvoja mladost poljitku se nada, mi dolmari cijenimo napore za postelje koje gradom vlada. Među vama mnogi dugo pamte velikane naše gimnastike, ponaosob Jurjević i Čaklec vinuli se nebu pod oblak. Primet, salto, koluk i zvijezde slapoćom sam i sam izvodio, u folkloru bijak kao čigra, u noći sam dane provodio. Rukometom grad se proslavio, Sokolana gaji divne priče, iz pepela izlasla je povijest, danas mi se narašta i diče. A nogomet, boks i vaterpolo, kakve samo uspomene nosi, umrlima klanjam se do groba, sa živućim gordo se ponosi. Nižu mi se staračke godine, sve sam bliže 80 ljeta. Na balkonu domskog apartmana bjelovarnik po pameti šeta. Piše pjesmu svome Bjelovaru, burna ti je povijesna prošlost, nek te vode ljudi od poštenja, a Europa kroji i sadašnjost. Bjelovar, u srcu te nosi, volim korzo i parkove tvoje, bazenom se mnogi ljudi slade, kafićima gase more svoje. Koliko te volim, Bjelovare, teško mi je pjesmom opjevati. Voljet ću te do kraja života, pitomci kao nježa mati. Meni ništa drugo ne ostaje. Naučio što sam u tebi. Volim tebe svojim srcem punim. Za sve zlato prodao te ne bi.
do staračkoga doma, od Koza do Bajera. Po ovome našem gradu prošetao nas je Nikola Šarić pjesmom koju je napisao i govorio vam. A domski zbor i profesorica Vinka Lučić-Lavčević izveli su domsku himnu za koju je tekst napisala naša stara Bjelovaršanka gospođa Slava Murgaš. I eto je još uvijek u domu. Našu himnu uglazbio je profesor Boris Beketić, majstor svjetskog glasa. I profesore, ako ste tu negdje, čekamo vas na listi čekanja. A naša Ana Novaković, dama pokraj mene, reći će nešto što nas još čeka večeras. Mi, koji ukupno imamo 1000 i nešto godina, malo ne vidimo, malo ne čujemo, tu smo negdje, cirka oko. Vježbali smo danima, satima i s veseljem i radošću večeras vam pjevamo nama najdraže pjesme. Govorimo naše stihove, napisane staračkom drhtavom rukom, ali iskreno i srcem. Odvažili smo se i na soliste, pa ćete i njih čuti. Naša dramska sekcija, vježbom do zdravlja, pokazat će vam u čemu je tajna naše sretne starosti. Moramo mi ovo reći, za ovaj elegantan izgled naših dama večeras zaslužne su one same. Sve su same sašile i izradile kao i ružice na reveru. I ove raspetane papirnate, onako kako su to radile još njihove bake, vrijedne ruke naše radne terapije. Pa ako mi večeras i pogriješimo, ako zamucnemo, možda i zaplačemo, oprostite me, zapjevajte zajedno s nama. Večeras su naše zlatne godine za vas, a sutra vi ste na redu. Dugovječnost je oduvijek bila osobita sreća. Nažalost, ne za sve. I Sveto pismo jednako kaže: Bog je na Sinaju dao Mojsiju ploče zavjeta, a prva među zapovjedima kaže: poštuj oca i majku, da imaš dug život na zemlji. A 100 puta nadalje zazovemo njegovo ime. I za ovo večeras dao nam je snagu. Kriste, u tvoje ime. Kriste, u tvoje
odrastati i živjeti u tradicionalnom okruženju, pod krovom doma u kojem je živjelo nekoliko naraštaja, jer baka, otac, majka i mnoštvo djece slušala se i poštivala riječ starijih. Otuda i institucija senata, prvog parlamenta i vlasti starijih, iskusnih. Pa i dugoročnim knezom mogao je postati samo onaj plemić koji je navršio 50 godina. A naša domska rožica nikada neće priznati koliko joj je godina. Rožice sam bila, rožica već ne bu. Kaže pjesma, ali neće to tako naša Ana Zagore, koja kaže, rožica ja jesam i budem cvela, Bog dok živi. A kakva ona je, vjerujte mi, bit će pod njenom. I kad još zbor raspali, dat ću sve, pa što bi vi dali da ste na našem mjestu? Pa uzmite nam i zadnji groš, mi pjevamo, plešemo i baš nas briga što starimo. I baš je lijep život naš.
dan, jer sutra možda više nemamo. Kada netko od nas ode, mi ne volimo reći umre i radovi se sjećamo. Tako i naše drage Zorice Stančec, koja nam je 2012. godine u Vinkovcima svojom pjesmom Moja mama donijela prvu nagradu. S ponosom, tugom i radošću njenu pjesmu govorit će Ivka Prvonožac. A Ana Molnar sjetit će nas na jednu staru pjesmu Sejdefu majka budeš. Moja mama gledi s brega na plot, jer Boblju negdje vidla, moju staru mamu koje više nema. Na reke vredna bila, krsu i polju delala, bruka i motika joj bila, celoga Božjega dana. I kad je bila stara, sa štapom hodala, svaki je za njom znao, navike neke delala. Kad je bila jako trudna, kod kleti si je počinovala i malo si je odremala i pak je dale delala. Nje sad više nema, zrna je zemlja pokriva, sad si na groblju počiva, a navike neke delala. uz malo džeparca, ako može. Kreni se, srdašce moje. Nisam se ni okrenuo, a gle gdje sam. A gdje nam je zbor? Pa tu su.
profesorica Vinka Lučić-Larčević kaže: previše je suza bilo u životu mom. Uz pratnju domskog zbora otpjevat će Ne diraj moju ljubav. I na nebu izađe mjesec žut. Moje misli će krenuti na daleki do tebe put. Doći ću ti noćas u san, na lice ću ti staviti dlan. Nježno ću te milovat po licu i neću pustit suzu izdajicu. Dugo ću te milovat po tvojoj kosi, a tužna sjećanja nek vjetar nosi. Poljubit ću te u tvoje snene oči i tiho nestat u svojoj samoći. Poslaću ti vjetrom poljubac blag, da ti kaže da si mi drag. Moj poljubac nek ostane tu, s tobom nek bude u dobru i zlu. Ako ga ne želiš, ti ga burom vrati, onda ti budi sretan, a ja ću i dalje patit. Sve mi možeš uzeti, samo mi dođi u san, pa nek mi bar snovi uljepšaju svaki moj tužni dan. I da odeš na kraj svijeta, u snove mi ne diraj moje, oni su mi samo ostali, to mi je sve što imam, sine tvoje.
krene. Domski zbor, a onda njih dvije imaju zajedno 150 godina, a pjevaju. Ma ni ladarice im nisu ravne. Bilogorsko dijete, Danica Jarić i Ana Zagorec. Ja
govori stihove i pjeva, u zboru i solu, majko stara njene izvedi. A zbor će staru liku natjerati da ponovo pljeska.
Pjevao je stari šarber Boris Dvornik. A Nataša Kovač, Natali, rekao bi Charles Aznavour, Nataša iz Bod, kad procvatu jabuke. Naučio sam u domu ovom staračkom da bez starih ljudi nema mudrih rješenja. I kao što kipar do savršenstva oblikuje svoje djelo da postane remek djelo, tako i mi do posljednjeg daha oblikujemo sebe. I kada listamo naš spomenak života, nisu slike uvijek lijepe. Starost, bolest, nemoć, gubitak dragih osoba, odlazak prijatelja, teret obitelji, usamljenost. Ali bogatstvo naše dobi možemo doživjeti i kao neprocjenjiv dar uspomena proteklih godina. Starenje nije nikakva tragedija, samo moramo učiti i znati starjeti. Stariti je umjetnost, a mudrost je kruna starosti. Zato star i mudar čovjek zaslužuju dvostruko poštovanje. Ja sam u domu naučila
da je moguće biti sam, a da nisi osamljen. I da je važno ne okretati se unazad i ne žaliti za onim što je u životu prošlo, nego radovati se onome što dobivaš u novoj životnoj dobi. Zato zagledajmo se svaki u svoju dušu. Prebrojimo svoje vode i pogledajmo koje to radosti, ljepote i jedinstvene šanse donosi naša životna dob. Zagledajmo se u oči boje lavande koje će nam otpjevati gospođa Vitka. probleme. I da ne treba da posavite od toga. A šta je sada sve govore kosti, novovi, laptovi, pa ne znam i sama šta mi sve govori. Da sam te sastava. Dobra moja, pa i mene, a šta? Sad smo došli tu, vježbati, dok nas Mirkica izvježda, znaš, onako. Pa i noge i ruke. Ićemo ko nove. O, draga moja, ja ti volim doći na vježbu. Onda se veselim tom danu i veselim se svakom sutrašnjem danu.
Poznam. A samo da ga dočekam. Opet kukaš. Aha, tu sam te, draga, čekala. Pa i ti kukaš. A ja imam za tebe drugčiju terapiju. Znaš ti, moja draga, imam ja 4 dečka za tebe. 4, hoćeš Stevu, hoćeš Vlad, hoćeš Matu ili Marka. Ali misliš ti, to su ti pravi dečki u našem domu. A su oni pravi dečki, onda sam i ja prava cura. Znaš ti, da bi ja mogla biti prava cura, ne bi ja se šparala ko prije. Ja se ne bi stigla ni obuć, ni svuć, ni počešat. Ja bi bila stalno s dečkima, draga moja. Pa nije ti to od Boga. Da, veliki ja. Tiše, žene, tiše. Šta je ovo? Pa vidi dečke. Ljubavni? Da. Ma ne. A znate vi kako se ono kaže? Kad bi mladost znala, a kad bi starost mogla. Pa džebe nam je pravo. A muškarci ti nikad nisu stari. Oni su stari koliko se stari osjećaju, draga moja. Ma ne. Šta mi, a žene su stare znači? Mi gledamo stare sve žene. Ma kakne, ma nemoj ove slušat, Imate vi pravo. Ja, otkad sam došla u dom, ja sam se pomladila. To vidim. I tu... O, je, ja! Produžujem svoju mladost. Produžujem mladost. Drage moje, tu je uvijek lijepo, nikad nisi sam, uvijek je neko kraj tebe, jel te voli, jel ti smeta, jel te nervira, ali uvijek je neko kraj tebe. A naš Tim je nekad rekao, teško je biti sam, teško je biti slab, teško je biti star, a biti mlad. Ano, sad si me opet nadigla, znaš. Pa kaj? Lako je nekom mladost, Simo tamo, oće Simo ta mladost prebravati još danas, u današnje vrijeme, pa danas je mladost super. Ali nekada, dok je Milka motku zela u ruke, pa na polje, kopaj kukuruzu, kopaj graj, ti, ma nisi još bile tamo. Da. Dođi, malo se počini, veli majka, u vrt, curo, u vrt, kopat, lijepo drago. Ja sam kopala, znaš, jedno misli da mi je bilo lako, nije. I kaj ti misliš šta sam ja imala? Sve mi je bilo odlično u vrtu. Vakve sam ugorke imala, ovak dugačke. A luk, crvenac, glave su bile ovak, ti znaš kaj luk crvenac? Da, crvene glavice. Crvene glavice, crvenac luk, ali znaš kaj to je? Pa ove ne znam. Pa da znaš. Dobro. Nisam čula šta ste govorile, ali znam o komu ste pričali. Da, fino. Jer tu bude vježba. Bude. Rekla Miliza da tu dođe i još mi je rekla, ako bude vježbala, da će se pomladiti naš nekog frajera. Kad bi mladost znala, a kad bi starost mogla, pa nitko nam po ovim parkovima ne bi oravan. Da, drage moje. Znate šta, da puštima je bilo lako. Oni čim su malo podrasli, mam su gledali curicu i rupicu. A mi smo morale biti poštene i fine. Moja je majka rekla, čajmo gledaju javnicu, zaborave mamicu. A šta ti misliš da svi muški vole žensko društvo? Pa ne vole. Oni vole šank. Odu na šank i tam se spucaju dobro jedan drugom. Jedan pije, veli kaže, odi ja. Drugi pije, šta je ljuti, šta je mu nešto ne paše. A treći pije kad im se pije, brate moj, i maže na šanku, šta njega briga za tebe i za mene. Točno. Aha, Šta govorite? A neki piju od jutra do mraka. Jer istina je, ja sam vidla, ujutro dođu, uzmu si konja, cvrču kaj kćerice, a poslije loču pivu kaj te
strelice. Da, lijepo. Oj, kako ste vi zločeste. Eto te na... Pa oni piju konjak radi cirkulacije. Jel? A piju radi hrabrosti. Dobro, bravo. Je. Tak je točno. Dobar dan. Dobar dan. Vjeverica, a gdje su zboraši? Ja sam malo zakasnila. Imam jako nekakve stomačne probleme. Ma, dajte Vinka, ništa vi biste zakasnili. Biće, zboraši će biti u dvorani dolje, znate? U našoj dvorani tamo je klavir, tamo će biti zboraši. A ovdje su vam Vinka vježbe. Tu se vježba, ostanite s nama. Pa ćete vježbat, pa ćete se i poglaviti malo. Ne budem sjela sad. Ja ne trebam vježbat da se pomladim. Ne. Ja sam sebi našla dečka. Djeda Pavla. Da. Djed Pavle ima 100 godina. A ja sa svojih 70 za njega sam prava piletina. Jedino njega mogu stići. Ima li osmjehana lica? Ima. Sad će ga biti još i više dok izvježbamo cijelo naše tijelo. A najprije ćemo, pošto ste se ugodno smjestile, ne naslanjajte se naslone. Na naslonu je Čarli pa će vas ugostiti. Na naslonu je i Vatra, mogla bi vas opeći. Pa niste valjda u direktorskoj fotelji. Sade, pošto ste se ugodno smjestile, sad ćemo najprije izvježbati naše nogice koje će nam danas puno trebati. Sjednemo, ispružimo noge, privuci, ispruži, ma ne smitajte noge, podignite, zar ste i to zaboravili? Ne možem ja vježbat, Milkice. Pa gdje je muzika, brat? Da mi vi bez muzike ne smo Pa evo sad će muzika. A, dobro. A sada se moramo, dok dođe muzika, ustati. I za stolac, tako. Dobro. A sada On se u nas zagledao pa nesta bude. A sad stavimo iza naslona i protegnimo našu desnu nogicu. 1, Desna. 2, 3, 2, 4, 2. Pa Danice, pa to vam je lijeva noga, ne desna. Sad ćemo preći na drugu stranu i izvježbati našu lijevu nogicu. Ajde, curke, pa će vam je glas. Eto vidite, to možete vježbati u sobi, ali ne samo sjediti. Ja u sobi ne sjedim. Ja cijeli dan lijepo ležim. Ja ću se upišati ako se ne popišam. Čekajte, curke, imamo jednu Vinku i znate probleme. Ali opet morate sjediti.
se pelene budu stavljale po kraju. A ne daj Bože. Zabavno je sad Bože. Odlično. Vidite, vježbajte i koliko možete, a svakim danom će vam ići brže i lakše. A sad lijepo ustanite i pokažite što znate i možete. Ili jezikova juha. A što će to biti? Reći će nam ravnateljica doma, gospođa Vesna Trnski. Životna dob, zlatne godine ili kako god nazvali to vrijeme, neizmjerno je bogatstvo koje doživljavamo kao dar životnog iskustva i uspomena proteklih godina. Nosi to doba određene boli i strahove, drugačije navike i životne ritmove, ali i hrabrost i upornost, te nastojanje da se pokaže koliko se toga još hoće, zna i može. Dragi naši prijatelji, gosti i uzvanici, nije bilo lako odvažiti se i prirediti cjelovečernji program povodom Međunarodnog dana starijih osoba u ovom hramu kulture. Iskreno se nadam da smo u tome uspjeli i opravdali vaše očekivanja. Vaš pljesak podrške budi u nama nove izazove i nova htjenja. Dozvolite mi da svim zlatnogodišnjacima poželim zdravlje, zadovoljstvo i sreću povodom ovog dana, ali i svakog budućeg dana njihova života. Izvođačima programa jedno veliko hvala. Od srca na ovim prelijepim trenucima koje su nam podarili i u kojima smo zajedno uživali. Da samo znate kako smo ponosni na nas. Svim zaposlenicima doma zahvaljujem na podršci, brizi i pomoći koju svakodnevno pružaju našim korisnicima, a posebno onima koji su ovih dana svojim radom uspjeli ostvariti zamisao o izvođenju programa ovdje, za sve vas, dragi naši prijatelji. Riječi zahvale i našem gradu, gradonačelniku i njegovim suradnicima, koji su ovaj program naših korisnika uvrstili u svečanost povodom obilježavanja Dana našeg grada. Posebne riječi zahvale našoj županiji, županu i njegovim suradnicima, koji moralnom i materijalnom podrškom nastoje našim korisnicima zajedno s nama učiniti život u domu ugodnijim i ljepšim, te
te im ove prekrasne godine koje s ponosom nose ne učiniti, ako ne baš zlatnim, onda ih barem pozlatiti. Vama, dragi naši prijatelji, sinovi i kćeri, zahvaljujem na dolasku, na zajedničkom druženju i na ovoj lijepoj večeri provedenoj zajedno, jer ovo je dar zlatnih godina za vas. Pozivam sada gospodina Milana Matekovića, pročelnika Upravnog odjela za društvene djelatnosti grada Bjelovara, da nam se obrati, a nakon toga molim gospodina Zlatka Barilu, potpredsjednika Županijske skupštine i predsjednika Odbora za umirovljenike, da vam se isto tako obrati. Poštovani djelatnici i korisnici Doma za starije i nemoćne osobe Bjelovar, pozdravljam vas u ime grada Bjelovara, u svoje osobno ime, te u ime gradonačelnika grada Bjelovara, gospodina Antuna Korušeca, koji vas uz pozdrave i čestita Međunarodni dan starijih osoba. Posebno se želim zahvaliti i u ime nazočnih ovdje u Domu kulture izvoditeljima programa, voditeljima programa, solistima, zboru, literarnoj i dramskoj sekciji na čelu i mojom učiteljicom glazbenog odgoja, profesoricom Vinkom Lučić. Ova ustanova, Dom za starije osobe u Bjelovaru, je primjer kako se radi i skrbi o starijim osoba. Za to je dokaz i ovaj program koji su njeni korisnici pripremili, ali i brojne pohvale i nagrade koje je uputio i grad Bjelovar i Bjelovarsko-bilogorska županija ovoj ustanovi. No, valja skrbiti i izvan institucija, i u obiteljima također, ali isto tako u jedinicama lokalne i regionalne samouprave. Zato će grad Bjelovar u okviru svojih razvojnih programa pokušati prilagoditi potrebe starijih osoba, njihovim sposobnostima, kako bi se stvorilo jedno životno okružje u kom će starije osobe zadovoljiti prvenstveno svoje socijalno-zdravstvene potrebe, prilagođenje svojim funkcionalnim sposobnostima u cilju boljeg, kvalitetnijeg života starijih osoba, ali isto tako i kreativnog i zdravog starenja te prava svih starijih osoba. Zato će i grad Bjelovar prilagoditi te svoje programe, prilagoditi da se približi mogućnosti i pristupa socijalnim i zdravstvenim ustanovama i socijalnoj i zdravstvenoj skrbi, ali isto tako da kroz i vaš osobni razvoj i vaših potencijala budete, da vam se omogući pristup i kulturnim, i zabavnim, i obrazovnim, a isto tako i duhovnim aktivnostima u okviru sredstava s kojima raspolaže grad Bjelovar, a sve radi dostojnog, kvalitetnog i sigurnog života starijih osoba. I u toj vjeri ja vam čestitam Međunarodni dan starijih osoba. Poštovani izvođači, dozvolite da vam sve skupa i ovdje prisutne pozdravim u ime župana gospodina Damira
uz vas, pa i odbor za umetnike koji je formiran u županiji, je dio tog programa kojim želimo što više biti prisutni u suradnji sa umetnicima. Danas ste nam svima ovdje i meni doista ulepšali dan. Hvala vam lijepa na to. Bilo je tu divnih riječi, kao što je rekla gospođa Ana, da tu se zmišljovala uvijek nas i mi na njih. A izvođači su nam poručili da nas ljubav veže spaša. Neka to traje. I zato vam hvala za sve. Ja mislim da to se sviđa. Ovo je mali iznenađenje za sve njih. Hvala. Slikaj. Slikaj samo tebi. Samo maži. Odi bliže. Odi bliže. Mi znamo, sigurni smo da u ovom gradu, u vašim srcima ima mjesta za nas, za našu starost, za vašu, svi zajedno, pjesmo. Pjevajmo zajedno za našu i vašu veću starost. Ne samo ovaj jedan dan, dan starog čovjeka. Pjevajmo cijeli svijet. Neka nam svima bude važno. Neka cijeli ovaj svijet.
našu ravnateljicu. Uvijek su počimale i završavale sa njenom pjesmom.